nadamo se nositi ne samo u Splitu, nego na olimpijskim igrama u Torinu. I ovo drugo se stvarno se izgleda vrhunski. Što se tiče reprezentacije, mislim ja mogu govoriti sa aspekta tehničkih detalja, da je Savez i ovom prilikom osigurao izborniku igračima, stožeru, maksimalne uvjete. Znači, danas je kupljanje, oni danas kreću za Opatiju i nakon Opatije se spustaju u Split. Što se tiče te dvije destinacije, mislim da će imati optimalne uvjete za trening i za utakmice. Toliko s moje strane, ja vrlo kratko, jer znam da imate puno više pitanja za izbornika, odnosno igrača. Pa evo, prije svega želio bih vas sve pozdraviti, hvala na dolasku i na podršci reprezentacije na početku ovog kruga priprema za kvalifikacije za olimpijske igre u Tokiju. Tek smo se danas okupili, tako da bit ćemo s jednom manjom grupom igrača, do kraja tjedna ćemo skupiti 9 igrača, ja mislim, i očekujemo šta će se događati u ovim ligama još koje trebaju završiti. Znači, dolazak, mislim, Žižića, završetak Izraelske lige, onda Grčka liga, kad završi doći Hezonja, i šta će se događati u NBA u polufinalu zapadne konferencije, da li ćemo dobiti jednog ili dva igrača. Tako da, kažem, ovo je jedan prelazni period, očekujemo negdje do 26. da se reprezentacija okupi u punom sastavu i da tada taj zadnji tjedan prije prve utakmice iskoristimo najbolje, najviše moguće da bi što bolje uigrali reprezentaciju, a ono što možemo obećati da ćemo imati pravu momčad, da ćemo imati momčad sastavljenu 12 igrača koji uživaju igrati zajedno i žrtvovati se za uspjeh momčadi.